Odgoj će promijeniti svijet. Preventivni pristup u radu s mladima bila je tema drugog nacionalnog susreta projekta EVOME, održanog na Hrvatskom katoličkom sveučilištu. Projekt koji zajednički provode nakladnička kuća Salezijana i udruga Točka sastoji se od dvaju programa. Jedan je projekt vezan uz župnu katehezu, zove se Živa vatra i konkretno dakle, pomažemo župama da budu življe. Pomažemo župnicima da oformi jednu skupinu kateheta, formiramo te katehete za rad sa mladima, s krizmanicima, trenutno samo s krizmaničkom dobi. I naravno radimo sadržaje za njih, dakle sadržaje za pripremu za krizmu, ali ono što je bitno, mislim naravno bitni su sadržaji, ali ono što je specifično naše je to taj stil, pristup mladim ljudima, jedan osobni pristup, jedan pristup da im se osvoji srce, da ih se zapali za dobro, evo to. Imamo i ovaj crkveni dio, imamo i ovaj društveni dio i tako ćemo nastaviti djelovati dalje. Radimo na promicanju sadržaja, programa i materijala za mlade, poglavito u svrhu ostvarivanja njihovog poziva, bilo u crkvenom, vjerskom ambijentu, bilo u društvenom ambijentu, znači otkrivanje vlastitih talenata, sposobnosti, kako bi mogli ostvariti ono za što su rođeni. Susret se sastoja od dvaju predavanja, Don Boskov preventivni sustav i suvremene prevencijske spoznaje o radu s djecom i mladima. Predstavljeni su i primjeri dobre prakse, Centar podrške za djecu i mlade s problemima u ponašanju, te oratori na Jarunu, a bili su tu i okrugli stol te radionice. Sudionici susreta bili su djevojke i mladići koji u svojim župama rade s mladima kao katehete ili animatori, a cilj je bio produbljivanje njihovih sposobnosti. Kako raditi sa skupinom, kako pristupiti mladima, kako razvijati duhovnost svakodnevnice, kako raditi sa rizičnim mladima, kako koristiti igru kao jedan instrument, jedan alat. Jako zanimljive stvari koje jednostavno će pomoći ovim mladim ljudima da budu još sposobniji, još motiviraniji, još kompetentniji u radu sa današnjom mladeži. Mladi koji su dio ovog projekta primarno su usmjereni na provođenje priprema za krizmu u svojim župama, a ovakvi događaji osnažuju ih i osposobljavaju za tu službu. Želi se naglasak staviti ne toliko na možda učenje svake od definicija, nego da oni zaista svaku od tih istina i ljepota vjere dožive unutar svoje župne zajednice u jednom ambijentu prihvaćenosti, u jednom tako pozitivnom ozračju i duhu gdje će se osjetiti da je njihovo mjesto, da su oni uvijek ovdje voljeni i dobrodošli, gdje će se raditi na jedan način koji bi bio možda više interaktivan i u kojem bi se stvarno htjelo potaknuti sva ta pitanja unutar njih na jedan možda novi način, kroz igru, kroz razgovor, dakle kroz neke nove metode. Svi koji bi željeli doznati više o programima ili se uključiti u njih, sve potrebne informacije mogu doznati na internetskoj stranici projekta EVOME.